Dobrodošli u prvu epizodu podcasta All In, podcasta koji je namijenjen obiteljima, djece i mladih s teškoćama u razvoju. Želimo da ovaj podcast bude mjesto gdje će roditelji pronaći odgovore na mnoga pitanja koja ih muče, ali da skupa pokušamo podići svijest o djeci s teškoćama u razvoju i njihovim problemima, odnosno pravima koje imaju. Današnja gošća nam je Jasna Primorac, magistra edukacijske rehabilitacije, predsjednica udruge Zagrebački anđeli, koja se bavi upravo s djecom s teškoćama u razvoju, koja je evo današnja naša tema. Dobrodošli, Jasna. Hvala lijepo, dobar dan vama i vašim gledateljima podcasta. Ajmo prvo razjasniti priču kad pričamo o djeci s teškoćama u razvoju, često se možemo susresti sa raznim pojmovima i čujemo, neki govore djeca s poteškoćama, neki govore djeca s teškoćama u razvoju, djeca atipičnog razvoja. Što je zapravo ispravno? Pa ispravno je sve zapravo. Djeca tipičnog razvoja koristimo više mi stručnjaci možda. Što se tiče same politike, odnosno onoga što je korektno u smislu i predavanja i učenja, kaže se djeca s teškoćama u razvoju, ali imamo i djecu koje imaju teškoće, a koje nisu vezane usko za razvoj, i osobe s invaliditetom. To bi recimo nekako bilo najtočnije i najpreciznije. Znači, kad kažemo djeca s teškoćama u razvoju, ne možemo pogriješiti, ali ne možemo ni ako upotrijebimo djeca ili osobe s invaliditetom. Osobe s invaliditetom, to već kažemo za odrasle, da. A ne možemo pogriješiti ako kažemo da je razvoj atipičan. Koje su prva odstupanja koje roditelj može primijetiti kod svog djeteta? Pa neka odstupanja mogu se primijetiti već odmah u rodilištu, na primjer ako se radi o sindromu Down ili nekim drugim organskim sindromima, već praktički u rodilištu obavijeste roditelje da nešto nije u redu i roditelji se dalje pripreme na život s tim. Neka odstupanja ne mogu se vidjeti odmah, nego kroz razvoj. Znači, dijete se može u jednoj urednoj trudnoći uredno doći na svijet sa urednim ocjenama, onaj famozni Apgar 10 kojeg svi volimo, i može se uredno razvijati jedan period i onda polako primjećujemo da nešto ne štima. Da nema neki pogled s očima, nema kontakt, da ne rotira, na primjer, trebao bi, da ne puža, trebao bi, da ne sjedi, a trebao bi, da ne hoda, trebao bi. I na kraju najbrži čovjekov razvoj upravo događa se od rođenja pa do prve godine života, gdje se praktički jedna beba koja je niti vidi praktički, niti čuje, niti išta zna, u 12 mjeseci i hoda i ima od 3 do 5 riječi sa značenjem i pokaže i traži interakciju i druži se s vama i igra se i već nešto stvara. Pa kada nije u tom tipičnom razvoju i ako odstupa u bilo kojem dijelu od tog razvoja, tada znamo da nešto nije u redu i u pravilu to bi trebali primijetiti roditelji prvi. Često su roditelji u strahu nekom, možda u strahu zapravo i ne primijete da postoje odstupanja kod svog djeteta i ne znaju na koji način reagirati pravovremeno. Pa sad, ima i mladih roditelja koji nemaju djece, pa recimo prvo dijete koje se rodilo evo tako s nekim teškoćama, pa to možda ne znaju jer nemaju ni neku usporedbu i ne čini im se tako nešto, pa možda se konzultiraju sa roditeljima, pa s ovima, pa s onima, pa im onda oni kažu ma će pusti, još je mali, pa pričekat ćemo i tako dalje, što u pravilu nije dobro. Ako već sami primijete da možda nešto ne štima, trebali bi odmah ići svom pedijatru, ili prva je patronažna, koja dođe u kuću i sa njom se konzultirati i vidjeti da li se radi o nekakvom odstupanju, pa da bi se pokrenulo i išlo dalje. Roditelji koji već imaju djecu obično znaju uspoređivati i vide da se baš ovo dijete ne razvija kao što se razvijalo prvo i drugo, i onda samo inicijativno krenu ili u potragu na internetu ili uglavnom ipak idu svom pedijatru i ukazuju na taj problem i onda dalje ulaze u proces rehabilitacije. Rekli ste prvi kontakt je pedijatar, zapravo da li je on i prva osoba kome se roditelji trebaju obratiti u slučaju da posumnjaju na neko odstupanje u razvoju? Da. Znači, nadležan pedijatar je apsolutno prva osoba kojoj se roditelj treba
obratiti u slučaju da primijete da s djetetom nešto nije u redu. Kakva je suradnja i koliko zapravo pedijatri surađuju sa ostalim stručnjacima, psiholozima, edukacijskim rehabilitatorima, logopedima? Pa, teško mi je to reći. U pravilu sve ovisi i o mjestu, gradu, općini, negdje je suradnja jako dobra, negdje nije baš tako dobra, negdje su pedijatri zaista dobro upućeni i odmah poslušaju roditelje i odmah krenu u nešto, negdje će reći pa pričekat ćemo možda još malo, ali recimo da ipak većina pedijatara predloži roditeljima kome bi se dalje daju uputnice za dalje. Upute ih jednostavno gdje bi dalje trebali ići, ovisi naravno o onome o čemu se radi i tako ih upućuju. Timski rad je zapravo vrlo bitan u postavljanju dijagnoze kod takve djece. Koji je postupak postavljanja dijagnoze? Znači koji su koraci koji roditelji moraju proći? Pa opet kažem, krene se sve od pedijatra. Znači, roditelj je taj koji daje pedijatru informacije o svom djetetu. Pedijatar ga pregleda i prema pregledu, a i onom što je roditelj rekao, uputi dalje uskom specijalisti. Radili se to o neuropedijatru, fizijatru, ortopedu, genetičaru. Ima sad tu cijela paleta specijalista kojima se dijete upućuje da bi došli do neke dijagnoze. A onda opet dalje ti specijalisti prosljeđuju dalje na one druge struke koji nisu liječnici, a to smo mi, edukacijski rehabilitatori i drugi suradnici u zdravstvu, koji onda dalje nastavljamo raditi sa djecom. Neke dijagnoze se vrlo često kasno postavljaju. Koliko je to važno, znači koliko je ta rana intervencija bitna da roditelji i pedijatar pravovremeno prepozna odstupanja u razvoju djeteta? Pa prije svega bitno je da se uoči odstupanje u razvoju. I ja ne bih čekala dijagnozu, nego bih krenula u rad s djetetom. Znači, ako vi vidite da je dijete negdje odstupa u jednom dijelu, ne prati svoje vršnjake, bilo to kognitivni ili motorički, daj mu, ako je motorički, daj mu fizioterapeuta i potakni ga tamo gdje je stao, idemo prema, ako je to kognitivni, tamo gdje je stao, idemo prema naprijed. A u hodu bi onda tražili sve ono što je nužno potrebno da bi došli do nekakve dijagnoze koja opet treba za neke druge stvari. Ali generalno kažem, za raditi bilo koju vrstu terapije u pravilu dijagnoza nije toliko bitna. Jer vidite da s djetetom nešto ne štima, napravite svoje procjene, svaki će stručnjak napraviti svoju procjenu, vidjet će gdje je dijete, prema tome će si napraviti program rada i tako će raditi, pomoći djetetu da sazrijeva, odnosno da napreduje. Znači nikada nije rano, zapravo jedino može biti kasno. Tako je, nikad nije rano. Majka ste djeteta s teškoćama u razvoju. Na koji način iz vaše perspektive ste vi to doživjeli? Kako je vama bilo? Ipak ste u struci, da vjerujem da vam je to bilo puno lakše podnijeti nego da niste u struci. Pa prije svega nije mi to olakotna okolnosti, nije puno lakše ništa. Imati dijete s teškoćama vam je tako svejedno što ste po struci, majka ste prvenstveno. Ja sam odmah znala da će biti teškoće. Sam puno prije vremena rodila svog sina, najmlađe dijete, u 26. tjednu trudnoće. Znači imao je 1000 grama, imao je 960 grama, pao je na 760. I tu su bile borbe već u rodilištu od 3 mjeseca inkubatora i 7-8 vrsta dijagnoza. Ali upravo to, ja sam znala da neće biti dobro jer se dogodilo sve što se dogodilo i moram priznati da sam se upravo u Petrovoj bolnici izborila gdje smo i ležali za to da dijete i ja imamo kontakt, da ga vježbam. Gdje sam, iako onda to nije bilo dozvoljeno i nije bila praksa, danas nedonošadi imaju fizioterapeuta, onda ga nisu imali. I ja sam inzistirala da imam kontakt sa svojim djetetom i ja sam ga već praktički vježbala dok je bio u inkubatoru. Tako da smo već krenuli tu, to nije da se razumijemo neka agresivna vježba, niti može biti, ali evo da ne izgubimo neki kontakt i da ima nekakav dodir.
I dalje kako je izašao, tako smo krenuli u sve moguće terapijske postupke koje su bile tada dostupne. To je bilo dosta davno, nije baš bilo previše, ali mene recimo u tom njegovom putu ka habilitaciji zapravo najviše fasciniralo taj motorički razvoj. Zapravo sam shvatila da je motorika, pokret, da su izuzetno bitni. I da kad radiš na tome i uspijevaš taj motorički razvoj približiti onom tipičnom djetetu motoričkog razvoja, da si ti pomaknuo puno toga, puno motorčića pokrenuo u glavici i da se jednostavno otvara perspektiva i radi se dobar temelj za učenje i dobro funkcioniranje dalje. I evo, danas je to momak koji se sprema za amaturu. Divno. Tako da se nadam da će, želi biti psiholog, pa se nadam da će nastaviti tradicionalno obiteljski zanat, što bi rekli. Svakako jedna pozitivna priča koja vjerujem da će inspirirati mnoge roditelje. Pa ja se nadam, mislim, moj put je bio jednak put svih roditelja, kažem to što sam ja edukacijski rehabilitator, ja sam gdje god sam došla, rekla ja sam prvenstveno majka molim objasnite mi od početka do kraja što mi je za raditi. I tako sam učila sam kao fizioterapeut, nisam znala i radile su kolegice fizioterapeuti i ja sam u njih upijala sve što treba raditi, to sam ja radila kući, jer da se razumijemo nije dovoljno ono što vam dijete dobije kod nekog stručnjaka, vi to morate nastaviti dalje nekoliko sati dnevno raditi da bi rehabilitacija bila dobra. Odnosno da bi u našem slučaju naša djeca bila funkcionalna, da ih pripremimo za život. Koja su prava djece kad se postavi dijagnoza? Koja prava imaju djeca i roditelji djece s teškoćama? Tako je, dijagnoza im je uglavnom potrebna za dobivanje prava koja nažalost nisu velika. Trudimo se nekako im mi pomoći u tome da ostvare one minimuma kojih mogu imati kao povećani dječji doplatak, invalidnina, rad na pola radnog vremena, dakle sve ovisi o naravno oštećenju. Ili porodiljni do 7. godine starosti na kojeg imaju pravo, a na pola radnog vremena praktički cijelu osnovnu školu mogu raditi, ili u slučaju težih oštećenja roditelji imaju pravo tražiti status roditelj njegovatelj, jer netko mora biti uz to dijete i mora ga voditi na terapije, na određeni stupanj školovanja po kojem se dijete kategorizira i tako dalje. To je izuzetno bitno. Znači, praktički dijete mora proći kroz kategorizaciju koju pokreće opet pedijatar, njegov liječnik, preko Centra za socijalni rad. To je opet jedno, nažalost, puno papirologije kod nas, iako bi sve je u sustavu i zapravo bi moglo biti jako jednostavno. Zašto da bude jednostavno kad se može i hodati, da. Da li dijete može biti uključeno u previše terapija? U razgovoru s nekim roditeljima imaju uvijek brigu da dijete ide na puno terapija. Pa gledajte, i može i ne mora, sve ovisi. Moje mišljenje je da dijete treba ipak bombardirati kad je malo, jer znate kako se ono kaže, ono što ne znaš kako treba izgledat niti ne boli. Tako da, ako vi dijete učite od malena drilati, ono za odmor ne zna, za ljenost i za ništa, i ono će raditi. Ono će se naučiti da u 7 sati ujutro kad se digne mora se umiti, oprat zube, jesti i sjesti i raditi nešto. Kad vi njega na to naučite od prvog dana njegovog praktički života na jednu rutinu svakodnevnu, ono će to raditi. To njemu neće biti teško. Kao što nama znaju nekad reći, joj, vi ste to poslušali, pa to je težak posao, pa kako možete? Nije, to je moj život, meni je to normalno, meni to nije teško, meni bi teže bilo da radim na nekom šalteru i da stalno nešto kuckam i pisuckam. Meni je ovo super. Tako da, evo, isto tako. Znači, kako dijete naučimo, tako će mu i biti. Da, treba pronaći koje terapije
legnu vašem djetetu. To vam je otprilike isto koji sa sportom. Ponudite mu više i vidite čemu više naginje, u čemu je bolji i to onda forsirajte. Pa evo ja bi tako isto možda i sa terapijama. Naravno da, opet kažem, sve ovisi o tome, o dijagnozi koju dijete ima. Mislim, nećete sad forsirati nekoga da ide na nešto, a s time nema veze, ne znam, djeca koja su autistična, iz spektra autizma, odnosno sad je konkretno bolje reći da su jednostavno autistična, za njih se zna. I opet, da možda nekome više odgovara floor time, nježnija, nekome više malo strukture treba. Ja sam konkretno za strukturu, ali drukčiji smo, jel? Tako da neko to ne odobrava. U svakom slučaju, moje mišljenje je da zapravo svima treba struktura, treba i nama, pa tako treba i djeci i treba raditi. Jer što smo napravili 1. do 3. godine i imate hrpu knjiga gdje piše da su prve 3 bitne, zatim do 5. godine ste napravili dalje onako puno sporiji proces učenja i puno sporiji proces napredovanja nego što je to u tim, na kraju kako sam vam i rekla, prvih godinu dana napravili smo veliki razvoj i čudo. Ovo sve dalje, što idemo dalje, sve manje i manje. Pokrenuli ste u međuvremenu i udrugu Anđeli, podružnica Zagreb, udruga je za teške invalide i za djecu s teškoćama u razvoju, pa evo, možete malo o radu udruge vaše. Moram vas ispraviti, nisam je pokrenula ja. Udruga Anđeli je potekla iz udruženja roditelja iz Splita, još davne 2005-2007 godine, gdje su se roditelji družili, roditelji djece najtežih invalida, jer jednostavno nisu za njih nalazili dovoljno toga što im je potrebno, čega nema, da budemo iskreni, niti danas. I s vremenom je to preraslo najprije udrugu u Splitu, a onda se je pokazala potreba da se proširi, pa je tako otvorena podružnica u Zagrebu, gdje je prvo bila Leonela Pomper predsjednica, majka dječaka koji je isto bio jer nažalost je preminuo, jako teško bolestan. I kažem, oni su najprije se više družili, pomagali, skupljali novac za kupovinu nekih aparata. I kad sam preuzela ja, zapravo sam uvidjevši koliki je manjak nekih terapija u sustavu, a jako potrebnih za djecu s teškoćama, odlučila nekako napraviti što više terapija pod jednim krovom. Tako da kad roditelj dođe i dovede dijete, da to dijete dobije sve potrebne terapije na jednom mjestu, a ne da pola dana izgube u vožnji autom od jednog kraja grada do drugog, od terapije do terapije. I nekako mi se čini da je to najbolji koncept, jer tu onda bude i više terapeuta koji prate jedno dijete i svi znaju kako se to dijete ponaša na određenoj terapiji i svi jednako prate taj napredak djeteta i mislim da su tu i najbolji rezultati i na kraju to dijete naučilo onda na cijeli taj jedan sistem, na sve te ljude oko njega koji s njim rade i osjeća se sigurno, što je jako važno, a ti kad si siguran, kad imaš onaj osjećaj pripadnosti nečemu, sasvim sigurno onda i emocionalno se razvijaš i napreduješ. Hvala vam puno, jasno što ste bili gost prve emisije epizode podcasta All In. Hvala vam. Biće još prilike za razgovor na ovu temu. Teme su sve usmjerene na djecu s teškoćama u razvoju i njihove obitelji, pa nas pratite u nekim sljedećim podcastima.